Iza spota Vjeruj da ljubav ne umire izvodi Davor Borna. Mija Dimšić predstavila svoju cestu do sna u novootvorenom klubu kazališta Komedija. Iz pera Željka Krušlina Kruške proizašla nova pjesma Fališ za Božić mama. Samo nas jedna večer dijeli od početka 9. međunarodne autorske kreativne konferencije MAK. Premijera spota Zame stvorena izvodi Nenad Kumrić Charlie. Vječno se sanja, gdje srce umorno spava, ne boj se. Kad vali izbrišu riječi, u pjesku skrivenog žala, ko kap mora na dlanu, čuvaj me. Vjeruj da ljubav ne umire, kad najdraži odlaze. Nema te sile ni sudbine, da srca razdvoje. Vjeruj da ljubav ne umire, kad najdraži odlaze. Jer sunce nikada ne staje, samo se sakrije. Sklopim li oči i krenem tamo gdje vječno se sanja, gdje srce umorno spava, ne boj se. Kad jednom loše ti krene, kucaj na nebeska vrata, i ja ću biti uz tebe zauvijek, zauvijek. Vjeruj da ljubav ne umire, kad najdraži odlaze. Nema te sile ni sudbine, da srca razdvoje. Vjeruj da ljubav ne umire, kad najdraži odlaze. Jer sunce nikada ne staje, samo se sakrije. Vjeruj da ljubav ne umire, kad najdraži odlaze. Nema te sile ni sudbine, da srca razdvoje. Vjeruj da ljubav ne umire, kad najdraži odlaze. Jer sunce nikad ne nestaje, samo se sakrije. Vjeruj da ljubav ne umire. Nakon prigodnog predstavljanja Ceste do sna na nedavno održanom Interliberu, na red je došla i velika zagrebačka promocija biografske knjige višestruke dobitnice Porina Mije Dimšić. Nekako mi je nestvarna sama ta činjenica da je ta knjiga tu, jer nekako prošle godine u ovo vrijeme tek je trebala izaći i to mi je jako proletilo i još uvijek nekad se onako iznenadim što imam knjigu. Nisam nikad mislila da će to biti već sad u mom životu i sve te neke priče u knjizi sad su odjednom svačije, a uvijek su bile samo u mojoj glavi i nisam mislila da ću ih podijeliti. Na neki način je to malo bizaran osjećaj, ali opet to je jako oslobađajuće jer je zapravo znak da
se ničega u životu ne trebaš sramiti i da sve te neke tvoje priče koje odrastaš, koje su ti jako nelagodne možda u tom trenutku, stvarno imaju svoj smisao. Kad sam prvi puta čuo moj život nije siv, ja sam stvarno morao zaustaviti, ali čuo sam na radiju, morao sam stati i na Shazamu pogledati ko to pjeva. I imao sam eto tu sreću da kao nakladnik se dogovorim s Mijom da objavimo knjigu gdje ona je opisala svoj uspjeh od početaka u Osijeku, da evo sad zapravo mega zvezdanog statusa u Hrvatskoj, koliko je on naravno u Hrvatskoj moguć. Sad mi je dojam da je biografija dosta iskrena i nekako nadam se da se lako čita. To naravno ne mogu objektivno reći, ali sve te neke priče za koje sam se ja bojala da će biti glupe ili smiješne, ljudima su bile jako simpatične i stvarno se ispostavilo da je formula bila biti što iskreniji i što otvoreniji, jer ljudi to nekako bar na podsvjesnoj razini osjete i znaju cijeniti. O prepoznavanju Mijine biografije kod publike dovoljno govori i već drugo izdanje knjige, ali i ljudima ispunjen prostor novootvorenog kluba Kazališta Komedija, zamišljeno kao mjesta druženja koje prelazi granice glazbe i kazališta. Stoga mi je uistinu vrlo drago da smo je večeras pokrenuli nakon jučerašnjeg otvaranja i ovaj dio utorkom kad imamo promocije knjiga, pogotovo što se radi o jednoj knjizi koja je vezana uz glazbu jedne mlade kantautorice i nadam se da će to biti samo početak jedne trajnije suradnje sa Croatia Records. Osjećala sam se čarobno, prvenstveno zbog ovog prekrasnog, prekrasnog prostora, a drugo zbog brojnih što meni bliskih, privatno što ljudi iz poslovnog života i drago mi je što smo toliko dugo čekali tu prvu pravu zagrebačku promociju, jer ne bi voljela da smo ju morali napraviti s nekim ograničenim brojem ljudi. I evo ovdje smo ovako svi nekako zajedno časkali, pjevali smo, ljudi su se fotkali, baš je bilo lijepo. Mijina priča o odrastanju i glazbenom uspjehu privukla je i njezine kolege s glazbene scene. Ja mislim da je Mija imala jedan najzdraviji mogući put i mislim da je jako karizmatična i da je jako posebna, a skromna, iskrena i normalna. I jednostavno, evo, zvuči kliše, ali nebo joj je granica. Stvarno to ja mislim. Mija je moja super frendica koju podržavam u apsolutno svemu što radi. A mislim da je ovo njen umjetnički neki ipak iskorak, tak da ovoga definitivno je to. Želim biti prisutan. Pa meni se čini da je put i malo više nego dobar. U stvari malo sam i ljubomoran na njezin put. Tak da ovoga, eto, nek te malo te svoje sreće i na mene isto prenese. Ja nisam još pročitao knjigu, samo sam Miju sam primijetio vrlo brzo kad je došla na tu našu scenu s tim svojim posebnim pjesmama, stihovima, stavom, jednostavnošću s kojom ona govori zapravo neke vrlo, vrlo zanimljive i univerzalne stvari, kao što su njezine pjesme lijepe i traju, čini mi se i nadam se kad je pročitam da ću se moći složiti da je takva i njezina knjiga. Bez knjige, ali s gitarom, Miju se može uloviti i ove subote 4. prosinca na Zrinjevcu, gdje će zasvirati sa svojim bendom u sklopu zagrebačkog adventa. Fališ za Božić mama novi je singl kantautora Željka Krušlina Kruške i grupe Latino. Novom pjesmom pobrinuli su se da božićne blagdane dočekamo u miru, prisjećajući se naših najmilijih. Kruška potpisuje glazbu pjesme, dok se za stihove pobrinuo Željko Krznarić, a aranžman je uobličio Leo Škaro. Fališ za Božić mama. Prateći video spot za pjesmu snimljen je u režiji Igora Ilića, a glavne uloge utjelovile su majka i kćer, Lidija i Paula Puđak. Samo nas jedna večer dijeli od početka 9. međunarodne autorske kreativne konferencije MAK. Nakon prošlogodišnjeg online izdanja, konferencija u organizaciji stručne službe ZAMP Hrvatskog društva skladatelja i Hrvatskog društva za autorsko pravo vraća se u Zagrebački muzej suvremene umjetnosti. Možda će široj javnosti, pogotovo glazbenoj, biti zanimljivo eto ovaj jedan malo lakši dio MAK-a u kojem pričamo, a opet o važnoj temi o proboju naših mladih glazbenika na svjetska tržišta, o jednostavnosti ili težini toga. Prvi dan konferencije bit će ispunjen raznim panelima i raspravama, dok je drugi dan konferencije rezerviran za autorsko pravo. Glavna nekako vijest godine za sve kreativne industrije je donošenje novog zakona o autorskom i srodnom pravu i ovo je prva prilika i prava prilika
da ga se zbilja dobro promotri iz perspektive raznih kreativnih kulturnih industrija, s obzirom da je on donio novosti i za glazbenike, ali i za filmaše, novinare, novinske izdavače, književnike i sve ostalo. Na konferenciji će biti predstavljeni i razni glazbeni projekti Hrvatskog društva skladatelja i njegove stručne službe ZAMP, novi portal Glazba.hr i projekt Rap School. Konferencija će ponovno biti održana uživo, no moguće ju je pratiti i online putem streaminga. Vidim tebe, lakše je sve. Kad si uz mene, zaboravljam sve. Budi uz mene, ja bit ću tvoj, ljubavi moja, živote moj. Tvoje ime sada sanjam, samo tebe volim ja. Budi uz mene, ja bit ću tvoj, ljubavi moja, živote moj. Ako treba, sve što imam, sve ću dati ja, sve za tvoja plava oka dva. Da te volim, hoću cijeli svijet da znam, jer ti si same stvorena. Sada sanjam, samo tebe volim ja. Budi uz mene, ja bit ću tvoj, ljubavi moja, živote moj. Ako treba, sve što imam, sve ću dati ja, sve za tvoja plava oka dva. Da te volim, hoću cijeli svijet da znam, jer ti si za me stvorena. Treba, sve što imam, sve ću dati ja, sve za tvoja plava oka dva. Da te volim, hoću cijeli svijet da znam, jer ti si za me stvoren.